Vrijeme i novac najveći su problemi poljoprivrednika uoči nove sjetve. Čulo se to na tradicionalnom sastanku u Osijeku po pitanju provedbe sjetvenog plana u Osječko-baranjskoj županiji. Jesen je bila dobra, početak godine dobar, ova sad zadnja dva mjeseca nikako nisu dobra, velike oborine, velike kiše, nemogućnost ulaska u polja i kasno donošenje proračuna. I još uvijek neisplata potpora za 2015. godinu. Već jučer su novci trebali sjesti na račune poljoprivrednika. Očekujemo da će već ovaj tjedan krenuti plaćanje potpora. Sa svakim danom što oni kasnije budu došli, imat ćemo veće štete i manje prinose u poljoprivredi. A isplate će krenuti tek od sredine travnja, najavili su iz resornog ministarstva, ne otkrivajući u kojemu postotku. Prvi avans, kao što znate, bio je za proizvodnu 2015. godinu, već krajem 2015. godine, a sada slijedi ostatak i bit će na razini onoga što je isplaćeno za 2014. u 2015. godinu. To je sve ono što je ispregovarano, znači u postotku kako je dogovoreno i sa udrugama, i očekuje se isplata 2,8 milijardi kuna, pardon, a ukupan proračun za poljoprivredu je u odnosu na prošlu godinu, znači uvećan za 245 milijuna kuna. Zašto eventualno poticaji nisu mogli biti isplaćeni prije sjetve? Pa evo, zadržava se ista praksa koji proteklih godina, znači nije moguće, bez obzira što su neki špekulirali da je trebalo i da su ostale neke rezerve u proračunu, ali proračun je donesen, sami znate, evo nedavno i sada u dogovoru Ministarstva financija i Ministarstva poljoprivrede kreće se u redovnu isplatu kao što je to bilo i proteklih godina. U seljačkim udrugama takvom dinamikom isplate poticaja nisu zadovoljni. Žalosno i sramotno. To je struka. Ponavljam, to su doktori znanosti od ministra poljoprivrede, to su agronomi i oni kao takovi prvi bi trebali znati kad su optimalni rokovi i kada novac treba u poljoprivredu uložiti. Ja nisam nikad bio zagovornik poticaja, kamo sreće da ih nema, ali nam platite proizvođačku cijenu naše robe, nemojte od nas uništavati i omalovažavati, platiti na vrijeme, a mi ćemo proizvesti kako koji zna. Mi znamo da smo imali rekordne prinose, osobno obišao sam pola zapadne Europe kao proizvođač, kao nagrađeni proizvođač, mladi proizvođač, ja to danas više ne mogu biti i ne ja, nego većina više to ne može biti. Da li će ovo biti Sahara, da li će ovo biti pustinja, to sve našim političarima ovisi, ali kako je krenulo, da. Bez novca i u strahu od novih gubitaka, u takvim, kaže Laslo, okolnostima poljoprivrednici ulaze u novu proljetnu sjetvu. U selu novca nema i ja mislim da u prilog ide ovako vrijeme što ne dopušta da se ide na njive. Sada se sve zeleni i koji su nepoznanci u poljoprivredi, oni će kad prolaze poljima vidjeti kako je to lijepo, ali to sada sve korovi. Sada je najveća ulaganja treba i za ono što je jesenas zasijano, a i ono što će se sada pripremati za sjetvu. Toga novca nema, poticaja nema, seljak nije ni dobio novac, ono što je predao to je otišlo za dug i onaj je sretan koji je podmirio svoje obaveze, a mnogi ove godine neće imati priliku jer nisu podmirili obaveze, blokirani su i zasijati neku tavanušu ili sa čardaka. Ja sam puno očekivao od ove nove vlade, stručne vlade kako su ju izvali, ali oni se bave sami sa sobom kao i prethodna. Njima gospodarstvo i poljoprivreda, naglašena poljoprivreda, jer smo i poljoprivredni kraj, puno to ne znači. Mi smo pretrpani uvozom i ne daj Bože da se nešto desi, a ograde se postavljaju sve u susjedstvu, mi ćemo biti gladni kraj ovakve bogate, plodne zemlje, kraj naših ljudi. Ali mi više ni ljudi nemamo. Mladi naši otilaze, sela su prazna i vidjet ćete već od iduće godine da će mnoge poljoprivredne površine biti i ovdje prazne. Pa sigurno da naši proizvođači poslije elementarne nepogode koje smo imali prošle godine su osiromaženi. Banke nisu napravili jedan proizvod koji će pomoći našim proizvođačima da uđu rasterećeni u ovu proizvodnu godinu. Međutim, ja bih zamolio i predstavnike Ministarstva poljoprivrede i otkupljivače i same proizvođače da se pod hitno sastanu. Zašto? Treba razmotriti ponovo kodeks o otkupu žitarica i uljarica
jer ćemo imati problema i ove godine. Ako se danas dogovore uvjeti o kvaliteti, tada ćemo imati sigurnu žetvu. Mislim da Ministarstvo poljoprivrede to mora inicirati, mora predložiti i stari pravilnik ili kodeks treba mijenjati. U Osječko-baranjskoj županiji proljetna bi se sjetva trebala obaviti na 136.500 hektara, što je neznatno manje nego prošle godine. Iz sjemenarskih kuća i instituta poručuju kako su se za sjetvu dobro pripremili, te da sjemenskog materijala u prodaji ima u dostatnim količinama. Imamo dovoljnu količinu i sjemena i izbor sortimenta, konkretno ako govorimo o kukuruzu, od FAO skupina 200 do 700, od najranijih stodanaca, da tako kažem, pa do onih hibrida vrlo dugačih 120-130 dana vegetacije. Dakle, i silažnog i zrnatog tipa mi možemo odgovoriti isto tako i na potrebe koje nam stižu iz okolnih zemalja Europske unije, kao što je Češka, Slovačka, Mađarska, Rumunjska, Bugarska, gdje sve više također ulazimo na njihova tržišta. Prvenstveno je ovdje važan kvalitet sortimenta, dakle loše sjeme se može prodati samo jedanputa, a Poljoprivredni institut Osijek sjeme prodaje 138 godina. Dakle, mislim da to sasvim dovoljno govori o kvaliteti sjemena i o kvaliteti naših znanstvenika, naših oplemenjivača, naših sjemenara, laboratorijskog osoblja i sve one logistike koja je nužna, neophodna za ostvarivanje komercijalnog uspjeha, jednako kao i znanstvenog. Ako imamo u vidu aspekat kvalitete i standarda u Republici Hrvatskoj, naglasio bih činjenicu kako je KVS pripremio sjeme vrhunske kvalitete, što podrazumijeva činjenicu kako KVS ima nešto jači, bolji standard u odnosu na standarde u Republici Hrvatskoj, pa bih istaknuo da naš standard je 93% minimalne klijavosti za kukuruz, što je evo u odnosu na standard u Republici Hrvatskoj za 3% više. Tako da, slijedom toga, evo, uvjeren sam da smo pripremili doista sjeme samo vrhunske i najbolje kvalitete za naše proizvođače i, kao što sam rekao, vjerujem u dovoljnim količinama. Svi se nadaju barem dobrome vremenu i što uspješnijoj sjetvi, jer kako se kaže, kako posiješ, tako ćeš i žeti. Pa ove godine u usporedbi sa prošlom imamo nešto manje za 1000-1500 hektara, znači negdje plan je 136.500 hektara, gdje i dalje dominira kukuruz sa negdje 83.000 hektara, negdje preko 60%, i ono što je možda vrijedno istaći da ipak kukuruz je jedna naša, ja bih rekao, najtržnije, najstabilnija jedna ratarska kultura koja na neki način pokriva sve te, nazovimo po znakove, promašaje, odnosno želje što ne ostvarimo tijekom proljetne sjetve. Gledajući ovo vremensko razdoblje koje prije svega karakterizira niske temperature tla, puno oborina preko 50 litara u prosjeku po metru kvadratnom je na neki način prolongiralo sam tijek proljetne sjetve, i zaključno sa današnjim danom smo trebali negdje imati skoro negdje 20.000 hektara posijani, što pod jarim kulturama, što pod šećernom repom, povrćem i sve ostalo, što čini proljetnu sjetvu. Međutim, nažalost možemo konstatirati da gotovo simbolično nekoliko hektara ljudi su uvatili da repu posiju, međutim ne treba nas to zabrinjavati, to smo nerijetko puta rekli, ali i putem medija, i stručnjaci ispred šećerana, ako bude dobra godina, da će se moći očekivati dobri proizvodni rezultati i da nećemo izgubiti na tom intenzitetu provedbe proljetne sjetve. Ono što ovoga trenutka zabrinjava činjenica je prolongiranje isplate poticaja za 2015. godinu. Očito da je razdoblje od, ja bih rekao, studenog prošle godine do sada bilo jedno izuzetno kritično razdoblje što se tiče prometovanja, trženja i određivanje visine otkupnih cijena osnovnih poljoprivrednih proizvoda. Jednostavno je nastala jedna velika besparica u ti 4 mjeseca i sigurno da je prijeko potreban svaki dinar, i sa nestrpljenjem očekujemo danas da ljudi upravo iz agencije, iz Ministarstva poljoprivrede kažu kad će biti isplata tih preostalih 50-60% da bi se upotpunio cjelokupni iznos za 2015. godinu. Očekujemo jedno, ja bih rekao, i razumijevanje samih organizatora proizvodnje, a i samih poljoprivrednika da ispoštivaju one planirane količine koje su rekli. Bilo je neki određen nesuglasica malo oko visine cijene korijena šećerne repe, ali nadam se da će to biti sve u hodu
hodu riješeno, cijena šećera na tržištu raste, da kako sigurno da će i naša sirovinska baza imati sluha u tome dijelu. Kada je riječ o soji, ona je dominantna u smislu stope rasta u odnosu na neka ranija razdoblja i ove godine planiramo negdje 20.000 na prostorima Osječko-baranjske županije. Soja je interesantna izvozu, ona je genetski nemodificirana. U sklopu smo projekta, pilot projekta Dunav soja i on sam ima jednu tendenciju rasta. Ono što također ohrabruje činjenica i da naša uljara u Čepinu je intenzivirala aktivnosti oko ugovaranja soje, da kako i suncokrete, i to je jedan dobar podstrek da osim šanse da se da izveze na, ja bih rekao, zainteresirano inozemno tržište, i domaće tržište pozitivno reagiralo, uključujući da kako i Agrokor i sojar u Zadru. Prema tome, soja je jedna od kultura uljarica koja je vrlo ekonomski, ja bih rekao, interesantna. Što se tiče samoga suncokreta, raste interes za njega, on će imati, gledajući stopu rasta u odnosu na ostale ratarske kulture, više nego ranijih godina. Prema tome, vraća se, samo da vremenske prilike pogoduju da se sjetva suncokreta i svoje obavi u jednom planiranom i željenom roku. Što znači više? Koliko posto? Pa teško je sa toga trenutka reći, na razini je to negdje 40-45 tisuća hektara na razini Republike Hrvatske. Mi smo na prostorima Osječko-baranjske županije negdje oko 10.000, međutim poznato je da je suncokret putem subjekata koji su ugovarali, izvozili i dorađivali taj suncokret i u Mađarskoj i u Bosni i Hercegovini i Srbiji, što znači da bi ovaj puta suncokret ipak ostao na prostorima Republike Hrvatske. Njegova dorada sigurno bi značila jednu novu dodanu vrijednost, jedno novo zapošljenje ljudi i veći dohodak u poljoprivredi sela Republike Hrvatske.